Naravno da se nije mislilo na sve. Civilno društvo nam treba, ali pitanje je kakvo i što mi trebamo javno financirati. Dakle, civilno društvo da, ali onaj fenomen koji se naziva NGO mafijom, a to je skupina ljudi koji su po zanimanju profesionalni borci, najčešće za tuđa prava, od čega jako dobro profitiraju iz državnog proračuna, svakako ne. Izvješće o financiranju projekata i programa organizacija civilnog društva iz javnih izvora od 2014. godini kaže da je u 2014. podijeljeno 650 milijuna kuna. Oko 100 milijuna znakovito više nego prethodne godine. E sad, ako se tome doda ovo što se daje iz sredstava općina, gradova i županija, dolazimo do brojke od 1,2 milijarde kuna koje idu za udruge civilnog društva. Nedavno je puno prašine podigla izjava Krešimira Planinića iz udruge i stranke U ime obitelji kako bi to dio tih sredstava trebalo prenamijeniti za mlade obitelji. Je li zanimljivo da dok su bili udruga nisu to tražili? A dobili su i čak netransparentno sredstva i prostor. Nisu, i proučio sam taj slučaj, dakle oni su imali tisuće volontera, iznijeli su jedini građanski referendum kontra kompletne političke i medijske scene i oligarhije i uspjeli su. Dakle, dati građanima mogućnost da sami odluče o nekim stvarima koje su im se inače nametale. Dakle, radi se o tome i on je jasno rekao, zlonamjerno ga se interpretiralo, da nećemo sada uzeti udrugama koji se bave invalidima i tako dalje. Planinić je jasno rekao da se to ne odnosi na udruge koje se bave humanitarnim radom, obrazovnim i zdravstvenim, nego na ove koje su u prostoru ideologije i parapolitike. Teza je ta da u biti vlada financira provladine udruge javnim sredstvima. E sad, ako se to malo proanalizira, to nije daleko od istine. Recimo, ova platforma 112 koju čini 36 isključivo lijevo-liberalnih udruga je dobila 18 milijuna kuna samo iz tih sredstava. S druge strane je zanimljivo ako analiziramo te udruge da je to nekoliko istih ljudi koji se pretaču i vrte u svima njima, kao što ovi takozvani neprofitni mediji kad ih gledamo samo se mijenja ko je u uredništvu, ko piše, a većina ih je na istim adresama. Sve te udruge koje dakle već to je par desetljeća djeluju, nisu uspjeli pustiti korijene u društvu. Dakle, oni ne mogu okupiti, neću reći 1000, nego ni 30 volontera da nešto radi, a onda imamo i paradoksalne situacije. Recimo GONG, koji nije objektivan promatrač izbornih i demokratskih procesa, jer se jako izrazito i eksplicitno svrstava u nekim situacijama poput referenduma, je na predsjedničkim izborima zadnjim u drugom krugu imao 15 promatrača. Građani organizirano gledaju izbore, dobivaju milijune javnih sredstava, 15 promatrača. Udruga U ime obitelji imala 682 promatrača. Dakle, 682 ljudi koji izdvojilo dan svog vremena i potrudilo se da bi pridonijeli nečemu što je opće dobro svih nas, kao i ovih 15 gongovih, a to je veća transparentnost izbornih procesa. I sad tu se postavlja pitanje. Prvo, može li GONG biti reprezentativan? Zašto su predstavnici GONG-a stalno u medijima? Ako bi po ovom omjeru bi, dakle, 40 puta u izborima i promatranju trebao govoriti neko iz ime obitelji, pa nakon što se oni izredaju 40 puta, onda jednom predstavnik GONG-a. Jer to je omjer promatrača koje daju. I čime se oni uopće bave. E sad, ova teza da je civilno društvo mahom u službi vlade, iznijeta jedna zanimljiva teza na toj konferenciji, ne znam je rekao Planinić ili Željka Markić, kaže HDZ im je davao novac kako ga ne bi napadale, a SDP kako bi pomagali u nametanju ideologije. Dakle, zanimljiva vam je ta tema kulturne hegemonije i taj HDZ koji u biti silno i dan danas oni strepe što će napisati neka lijeva novina ili ugledni lijevi intelektualac. Povika koja se diže na U ime obitelji, na Željku Markić koja je postala simbol svih tih zala jer dira u te stvari, a po meni je žena heroina hrvatske civilne scene jer je jedina uspjela napraviti nešto konkretno gdje su građani dali nokaut vladajućoj oligarhiji. Mislim da je problem upravo u tome što oni su djelovali na istinskom pluralizmu i na razbijanju toga što je lijevo-liberalna kulturna hegemonija, ili barem potekla iz tih krugova, a na kraju je postao jedan zatvoreni krug koji je sam sebi svrha. To se do karikaturalnosti reflektira i na podjeli sredstava i s tim bi završio za takozvane neprofitne medije.
Gdje je Tomislav Galović sa portala Dalje.com, čovjek se sprdao, sjeo i u par sati izmislio internetsku domenu, izmislio medij, poslo i dobio puno veće ocjene nego neki postojeći mediji, ali koji nisu podobni. Gdje se pokazalo da ti članovi povjerenstva uopće nisu ni pogledali te portale, nego su vidjeli imena neki naši kao navodno surađuju, evo sredstva, evo lova. I na primjedbe Duka, bivši predsjednik Hrvatskog novinarskog društva, kaže uskoro će vaši doći na vlast pa ćete onda dobiti novce. Ja ne želim živjeti u takvoj državi gdje su naši i vaši, pa kao jedni su sad na vlasti pa naši dobivaju sva sredstva, sutra će neki drugi. Dakle, mislim da nam treba autentično civilno društvo koje će biti koliko je to moguće izvan partikularne politike i gdje će doista postojati pravi pluralizam. A ne ovi koji su kao za razvoj pluralizma, analizirate po 10 temeljnih društvenih tema, svi isto mišljenje imaju. Kakav je to onda pluralizam? I kakva je to tolerancija kada se neistomišljenik izbacuje iz razgovora, etiketira ga se fašist, ognještar, zaostao 19. stoljeće i tako dalje. Dakle, mi imamo jedno većim dijelom paracivilno društvo koje služi samo za modeliranje tu društvenih procesa, nametanje ideologije i sisanje sredstava.